juče ujutru se to desilo, znači i mi odmah je učenik se sam prijavio, znači nije uopće ono što navode nepoznat, ne zna se ko je, šta je, učenik je se odmah prijavio koji učinio to, znači i on po njegovoj izjavi nekih učenika koji su bili s njim, mi smo konstatirali da nije bilo namjere u smislu tom da on zapali zato što je tu pano gdje je postavljen uskršnji zec i ovaj drugi pano. Nego su oni jednostavno nisu imali prvi sat, a kako je kišca padala, onda su oni ušli u školu. I ko djeca, to su učenici 8. razreda iz neke gluposti, objesi dok su čekali da zvoni za novi sat, on su nešto si igrali upaljačem. I primijetili su tu je uskršnji zeko na vratima od vate bio primijenjen, napravljen, znaš. I jedan od njih, eto, ne razmišljajući da vidi kako će ta vata, on je prislonio upaljač i kad je vidio da je to vata počela goriti, znaš, on je pokušao to ugasiti, međutim nije uspio, vatra se već poširila po toj vati. I onda je zvao domare i spremačice koji su došli da to ugase i dok su oni gasli, to pokušali ugasiti u vatu, jedna iskra vam pobjegla, to je jutro mi čistačica Leda rekla, dok su oni to pokušavali ugasiti, onda ova pobjegla na ovaj zid, znaš, i uhvatila ovaj pano na zidu. Tako da i on uspio izgoriti, pošto i tu bilo vate, onda i to uspjelo izgoriti. I onda se to su domari spriječili, znači očistili su taj dio, gasli vatru, skloni taj stiropor, zato to tako sad ružno izgleda, da je tu bilo vate. I on je se odmah prijavio, rekao da je on i da je nije imao nikakve namjere da uopće zapali to, a kamoli zato što se tiče to Uskrsa ili nešto, znači. Tako da smo mi juče s njima malo bavili razgovor, zvonili smo roditelji su došli, evo juče smo i danas i razgovarali s tim učenicima koji su tu bili s njim nazočni da vidimo njihovu priču, što kažu oni, sutra ćemo imati učiteljsko vijeće koje će se očitovati po tom pitanju na kojem ćemo raspraviti, znači dječak će svakako biti, učenik će taj svakako biti, pošto je to najteža kazna, znači vjerovatno će dobiti najtežu, znači tu kaznu vladanja loše i ćemo to povlačiti i prebacivanje u drugi odjel, ali to smo rekli roditeljima i evo, pošto sad mi smo razgovarali, pošto smo vidjeli da dijete se kaje i nije bilo neke namjere, ostali smo za sutra kad to bude učiteljsko vijeće da vidimo ćemo ići sa prijavom policiji, ali smo ovako iz nezvančnih razgovora sa policijom, nismo ništa značajno njima uputili, ali smo razgovarali sa policijskom stanicom, pošto je to učenik 14 godina, onda ide krivična prijava, znači i tako taj maloljetnički dosje, tako da smo to, evo sutra ćemo na učiteljskom vijeću raspravljati o tome. Uglavnom, krive su informacije, samo znači da se ne zna tko je, da je ovaj pano što kažu kako ovaj lijevo nije, a desno jest, to je kad su ovi pokušali gasiti, on je uhvatio se, znači taj na zidu, i tako da evo mi znamo i dječak je se odmah, učenik je se odmah prijavio, rekao da je nije želio to uopće, da nije mu namjeru da uopće zapali, a kamoli da pano što je na njom piše Uskrs